Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je konj. Šetam farmom. Ali koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je patka. Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je pile koje se upravo izleglo. Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je pijetao. Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je krava. Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je ovca. Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je koza. Šetam farmom. Koje ću životinje sad vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je zeko. Šetam farmom. Koje ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je magarac. Šetam farmom. Koje li ću životinje vidjeti? Šš, što je to? Kuku, to je svinja.